Lijepo potpredsjedniče Sabora, poštovani kolegice i kolege. Dakle, čuli smo već pohvale na račun ovog zakona, dakle to jest korak naprijed, naravno implementirane su mnoge europske direktive i povećavaju se dakle standardi zaštite životinja. Tako da ja neću zlorabiti vrijeme nego ću biti konkretan. Do mene su došli prijedlozi, naravno postoji još prostor za poboljšanje zakona, stoga ću ja iznijeti ovdje kratko dvije stvari. Jedna je, odnosi se na popis studija, to je članak 30 u kojem se navode mogućnosti primjene životinja u edukacijske svrhe i mislim da je omaškom izostavljena preddiplomski studij, što nema razloga da bude tako. Dakle, postoji preddiplomski, odnosno dodiplomski, postoji diplomski sveučilišni studij, postoji integrirani studij, tako da to treba malo dotjerati i doraditi. Naravno, korištenje životinja u za edukacijske svrhe isto tako doživljava promjene, to je riješeno na drugom mjestu, tu postoji princip 3R, dakle gdje se u stvari nastoji zamijeniti model taj životinjski sa nekim drugim gdje god je moguće, gdje se smanjuje broj jedinki, gdje se poboljšavaju uvjeti za rast tih životinja. Tako da ne moramo brinuti da je tu nešto skriveno. Druga stvar je u stvari već iznesena od kolegice Mrak-Taritaš, dakle i do mene je došao prijedlog da se životinje nakon testiranja, ako je moguće i udome, dakle prije usmrćivanja da to postoji takva mogućnost. Pa bih to svakako predložio, mislim da je to dobar prijedlog i time bih završio u svojoj pojedinačnu raspravu. Hvala lijepo. Puno vam hvala na sažetosti. Sada je gospođa Dragica Roščić. Izvolite.